Erik Kandel, dobitnik Nobelove nagrade, smatra da smo to što jesmo velikim dijelom zahvaljujući onome što smo naučili i zapamtili iz prošlih iskustava. Kada razmišljate o učenju, vjerojatno zamišljate kako sjedite za stolom, listate knjigu, podcrtavate rečenice, nastojeći zapamtiti činjenice u njoj navedene kako biste na ispitu bili uspješni. Međutim, učenje se ne odnosi samo na usvajanje novih znanja, već i na usvajanje novih ponašanja i vještina. Naprimjer, dok učite kako koristiti računalo, u početku ćete više griješiti. Međutim, u određenom ćete trenutku vješto baratati računalom. Dakle, promijenili ste se od nekog tko ne zna raditi na računalu u osobu koja računalom vješto barata. Slično je učenje vožnje automobila. Kroz iskustvo, naravno, naučite i kako trebate proučavati ispitne materijale da biste na ispitu bili uspješni. Ili kako vam je potrebno više ili manje vremena da biste stigli na isto odredište, ovisno o prometnoj gužvi.